Halo, halo, dobar dan. Pozdrav, Štit iz Bjelovara od Branka Stojkovića. Pozdrav, Branko, izvolite. Treba konkretno reći da HDZ je stekao sva bogatstva na pričama o ugroženoj Hrvatskoj i ugroženosti hrvatskog naroda. A nitko nije gore opljačkao narod hrvatski od HDZ-a. Koliko su samo ljudi, to jest sav hrvatski narod, javno govori da HDZ su obična banda, lopovska, da su mafija, zločinačka organizacija. Ne, to nisam ja rekao, nego to su čak i u Saboru pričali i u medijima. Hoću kazati da ta organizirana ekipa i dalje vlada Hrvatskom, to je stvarno svjetski fenomen. Zamislite, to je svjetski fenomen. Svi govore protiv HDZ-a, a HDZ dalje na vlasti. Ajde, pogledajte što su ti ljudi do juče pričali u hrvatskoj politici. 34 godine. Ti vodeći ljudi, sve su lagali. Danas njihovi govori su obrisani, skriveni su. I oni nikad nisu za ništa nisu odgovarali. Neko spominje ovdje o suverenosti, kako se Hrvatska, a i vi ste čitali, osamostalila. A sve je laž. Sjetimo se osvajanja vojarni u Hrvatskoj. Glavne vojarne u Zagrebu, 5. oblast, najjača koja je bila jugoslavenska. Njima su dali novce, dali su im zlato da se maknu iz Zagreba. Znači, iz svih velikih gradova su maknuli JNA. A iscenirali su osvajanje vojarne po nekim malim mjestima kao Bjelovaru i nekim drugim mjestima da bi prikazali kako se sad postaje nova država i demokracija. Znači, da proces razduživanja kada je počeo 25. lipnja 1991. godine, onda je bilo gotovo sa SFRJ i Jugoslavijom. Ali je zato Mesić dalje nastavio kao vrhovni komandant i predsjednik Jugoslavije čak do 24. prosinca rušiti hrvatske gradove sa jugoslavenskom vojskom. I ovaj narod slijepi, zato sam njega izabere za predsjednika sa 2 mandata. Zamislite vi to. Predsjednik 2 različitih država. I šta je još jedna laž? Da kao nama su stalno pričali kao hoće nas vratiti u Jugoslaviju, hoće nas silom zadržati tamo, ma to su sve laži. Pa velike sile su sve već odlučile unapred da Jugoslavija bude zbrisana, da više neće postojiti. Činjenica da se sve raspalo. Pa pogledajte sad ovo što štrajkaju, pa država sama sebe negira. Sve uglavnom kako teče, nema nikakvih promjena, pa pogledajte gradove koji vidjet ćete sirotinju, bijedu, odete malo većih mjesta, vidjet ćete nema ni struje, kao da se vozite kroz nekako, prostite izrazu, kojebinu. Ne priča se ovdje ko je pokorao, ko je uništio ovaj narod. O tome bi se trebalo pričati, a ne da se tu pričaju o Markovim konacima. Politika je postala otrov za hrvatsko društvo. Potopljeni brod Titanik je mala beba prema potopu hrvatskog naroda koji tone. Ljudi su postali bez morala. Pazite, ljudi su postali bez morala. Šute na sve, iako im se svašta dešava u državi. Pa to je stvarno reći fuj. Država je upala u veliki mrak, a crkva šuti o svemu. Nadamo se da će krenuti na bolje i evo vrijeme je isteklo. Samo da vam kažem ovo još, da vam završnu riječ kažem. Recite. Svi su svoje živote prodali gotovo u ovoj imaginiranoj državi. 10 Božji za ništa ovdje više ne znači. To je ono pljuci fuj i ništa drugo. Sve se vrti oko pokradenog novca. Doviđenja, lijepi pozdrav iz Bjelovara od Branka Stojkovića. Pozdrav Štit. Pozdrav Branko, ugodan dan. Evo, to nam je bio Branko, a mi ćemo još ukratko završiti o tom povijesnom danu kojem je danas i obljetnica.